kako bi osobe sa invaliditetom imali jednake šanse i prilike da s drugim građanima učestvuju u svim segmentima života, potrebna je primjena adekvatnih individualno prilagođenih ortopedskih i drugih medicinskih pomagala, ističu organizatori kampanje, te dodaju da će kampanja Zajedno smo jači zahtijevati jaku medijsku podršku kao i podršku nevladinih organizacija koje će zajedno raditi na poboljšanju uvjeta osoba sa invaliditetom. Kampanja Ponosni na sebe je prva kampanja ovakvog tipa u Bosni i Hercegovini i trenutno se provodi u 5 koalicija širom Bosne i Hercegovine. Kampanja znači ima za cilj da kroz različite aktivnosti putem medija apelira, u stvari osvješćuje našu javnost i pokazuje sposobnosti u stvari da uklanjamo barijere za osobe sa invaliditetom jer oni također imaju ista prava kao i svi mi. Invaliditet znači nužno ne treba da bude prepreka u životu da ostvarimo svoje snove. To možete vidjeti na plakatima koji su iza nas, a to su poznate ličnosti širom svijeta koje su i pored svojih invaliditeta uspjeli ostvariti svoje snove i postali uspješni ljudi. Iz Udruženja roditelja i djece s posebnim potrebama Vedri osmijeh ističu da je Bosna i Hercegovina još od 2010. godine potpisnica UN-ove konvencije o pravima osoba kao i niza drugih protokola kojima je preuzela svoju obavezu da osobe s invaliditetom imaju ista prava kao i sve druge osobe. Bez obzira koliko smo uzdužno i popreko složeni organizaciji, sve razine vlasti u stvari su se obvezale da će svakodnevni život osoba s invaliditetom početi od najranije dobi rane intervencije, cijelog sustava školovanja, kasnije i zapošljavanja i dostojanstvenog života ispuniti u potpunosti i tako omogućiti i osobama koji su za nijansu drugačiji da imaju ista prava kao i sve druge osobe u sredini u kojoj žive. Organizatori kampanje Ponosni na sebe ističu da će u ovoj kampanji zahtijevati izmjene i dopune određenih zakonskih i podzakonskih akata kojima će se stvoriti društvo jednakih mogućnosti, te su pozvali sve medijske kuće, ali i pojedince, i to ne samo profesionalno nego i privatno, da učestvuju u ovoj kampanji.